Grazie, onorevole Picula. Grazie. Danas obilježavamo Međunarodni dan priznanja Hrvatske kada nas je priznalo svih 12 članica tadašnje Europske zajednice. To iznosim u kontekstu ove rasprave stoga jer je Island bio prva zemlja koja je priznala Hrvatsku gotovo mjesec dana ranije i na tome im zahvaljujemo. Riječ je dakle o zemlji odlučnih ljudi. Uz izvješće o napretku Islanda želim izraziti žaljenje što su pregovori s Europskom unijom stavljeni na čekanje. To je nepovoljno za Uniju i njezinu sjevernu dimenziju, nepovoljno za kredibilitet proširenja i jedinstvo među članicama. Odlukom Islanda o odgađanju pregovora do daljnjega, Europska unija je izgubila mogućnost da ova mala zemlja unese neka svoja velika iskustva u rad zajednice. Posebno bih istaknuo iskustvo s održivim ribarstvom, jer je Island prva zemlja svijeta koja je dostigla ideal održivog ribarstva, jedan od prioriteta u narednim sedmogodišnjim programima Europske unije. Island ima pravo na svoju odluku, a razloge za nju razumijem. Međutim, vjerujem kako će Island i Europska unija prepoznati obostranu korist od pristupanja, odnosno proširenja i uskoro nastaviti prekinuti proces. Grazie. La parola al commissario Füle. Honourable members, many thanks for your comments. The message which I would like to leave you was today